Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Hrvatsko vatrogastvo. U prvom dijelu emisije donosimo sljedeće teme. U sklopu obilježavanja dana vatrogastva u prostorima Državne vatrogasne škole u Zagrebu održana je svečana primopredaja 75 kombi te 15 interventnih vatrogasnih vozila. Podjeli su prisustvovali predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, predsjednik predsjedništva Hrvatske vatrogasne zajednice Ante Sanader, ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, ministrica poljoprivrede Marija Vučković te glavni vatrogasni zapovjednik Republike Hrvatske Slavko Tucaković. Obilježavanje blagdana Svetog Florijana popratili smo u Zaprešiću i Klanjcu. Sveti Florijan slavi se 4. svibnja kad se obilježava i Dan vatrogastva u Hrvatskoj. Povodom spomena nebeskog zaštitnika vatrogasaca održana je podjela vozila iz projekta Modernizacija vozila vatrogasnih postrojbi Republike Hrvatske. Hvala Vladi Republike Hrvatske, svim ministarstvima jer su prepoznali vatrogastvo kao vrlo bitnu značajnog dionika sustava domovinske sigurnosti i sve ono što činimo na dobrobit naših građana Republike Hrvatske. Neizmjerno hvala, ja ne mogu se zaista nahvaliti, jer sam, evo, znate, emocije vam uvijek prorade, kada radite, kada pomažete, još je i danas blagdan Svetoga Florijana, dan hrvatskog vatrogastva koji je i zakonom ozakonjen. Sustav vatrogastva dobio je još 90 vozila i više od 2 projekta. Glavni vatrogasni zapovjednik na Dan hrvatskih vatrogasaca zahvalio je onima koji su ih vodili i vršili javnu nabavu. Vidite, ovo ovdje nije bilo primjedbe, a prvi put smo radili javnu nabavu kao središnji državni ured. Hvala ljudima koji su to napravili. I onoga dana kad me gospodin Sanader prije godinu i pol dana pitao, Slavko, jel mi to možemo? Rekao sam, možemo, vatrogasci to mogu. Evo, meni dozvolite, hvala medijima što nas prate, zaista od srca hvala svima. I zaista ovdje sam ponosan što sam danas na čelu Hrvatske vatrogasne zajednice, a moram reći da smo zadnje 2,5 godine, znači ovdje moramo dodati i vozila robnih zaliha, vozila koje su napravile Istarska, Splitsko-dalmatinska, niž županija, projekte koje su imali, preko 450 vozila je zadnje 2 godine došlo novih vozila sustava vatrogasca, bez da su jedinice lokalnih samouprava i područnih samouprava sudjelovale. Ovo je napravila Hrvatska država za svoje vatrogasce. Još jedan put čestitam. Želim zahvaliti na svim naporima koje ulažete, osobito u očuvanje vitalnih ruralnih zajednica, očuvanje naših šumskih ekosustava i pomoć koju nam pružate pri zaštiti života i materijalne imovine. Ministarstvo poljoprivrede imalo je čast biti barem skromnim dionikom ovoga procesa. Nabavke ovih vozila su financiraši 75 kombi vozila. Pored drugih djelatnosti, Zakonom o šumama predviđeno je sufinanciranje iz naknade za opće korisne funkcije šuma, financiranje i vatrogasne djelatnosti i zaštite. Doprinos vatrogasaca nedjeljiv je od očuvanja našeg šumskog prostora, od ovog velikog i važnog cilja. Novim zakonom o vatrogastvu, koji je također donesen na inicijativu svih vas, a uz veliku podršku predsjednika Hrvatske vlade, podignut je ovaj doprinos iz OKFŠ-a sa 15 na 20%. Podsjetit ću, pored ovog financiranja, koji je rezultat našeg sporazuma za 2019. godinu, već na temelju sporazuma iz 2018. godine financirali smo 46, ako se dobro sjećam, kombi vozila i 28 pick-upova. Da bismo osigurali kontinuitet financiranja, mi smo sada za razdoblje od 2020. do 2023. omogućili, potpisali višegodišnji sporazum, time jamčimo da će se nastaviti ovakve aktivnosti. Ministrica je svoj rad u Ministarstvu poljoprivrede naglasila kao priliku, sreću, čast i izazov, te dodala da ovo nije jedino područje u kojemu surađuju s vatrogascima. Putem mjere 7 programa ruralnog razvoja, koja je vrlo važna u pružanju temeljnih usluga sela, obnovi infrastrukture i stvaranju pametnog hrvatskog sela, ovo Ministarstvo poljoprivrede financiralo je projekata, ugovorilo je projekata u vrijednosti od veće od 2 milijarde i 900 milijuna kuna. Veseli me što mogu reći, pored brojnih vrijednih projekata infrastrukture, da je tu svoje mjesto u obnovi, rekonstrukciji ili potpuno novoj izgradnji našlo i 57 vatrogasnih domova. U elektronskom savjetu
savjetovanju pušten je i novi natječaj iz mjere 7 u kojemu će pored tržnica, društvenih i kulturnih centara te dječjih vrtića kao jedan od prioriteta biti vatrogasni domovi. Sjećam se kao jučer onog ljeta 2017. i onog velikog požara u Splitu i okolici, kad smo zajedno s predsjednikom vlade donijeli odluku da hrvatski vatrogasci trebaju imati najbolju moguću opremu. Što se tiče Ministarstva unutarnjih poslova, ta oprema je ovdje u drugom redu, međutim, to je top kad govorimo o kvaliteti vatrogasnih vozila danas u Europi i u svijetu. Proveli smo javnu nabavu, međunarodni natječaj, bez ikakvih problema i danas smo već treći puta na primopredaji vozila. Na događanju su prilagođeno protuepidemijskim mjerama nakon govora dodijeljena vrijedna 75 kombi te 15 interventnih vatrogasnih vozila. Vozila su na čast hrvatskim vatrogascima. Ona na upotrebu odlaze vatrogasnim postrojbama od Vukovara do Dubrovnika. Nama je svima skupa i čast i zadovoljstvo što vam ih možemo uručiti jer vi ste to zaslužili. Molim da prenesete svim svojim vatrogascima u postrojbama, dobrovoljnim vatrogasnim društvima, iskrene čestitke u povodu dana hrvatskog vatrogastva, povodu dana Svetog Florijana, neka nas čuva i štiti i uvijek domovini vjerni. Želimo na kraju još jednom svima zahvaliti, čestitati na vašim naporima i čestitati vam još jednom vaš dan. Neka vam je sretno i uspješno i hvala. Zapršički vatrogasci svoj su dan, blagdan Svetog Florijana, ove godine proslavili u skromnijem izdanju zbog epidemioloških mjera. Tim je povodom održana sveta misa, a prigodno su i upaljene sirene i zapaljene svijeće za sve poginule vatrogasce i hrvatske branitelje. Ali imali su i razloga za slavlje. Vatrogasna zajednica grada Zaprešića dobila je dva nova vozila i novog predsjednika Tomislava Cerinskog. Vatrogasna zajednica grada Zaprešića dobila je dva vozila, odnosno kupila. Jedno vozilo smo dobili od Ministarstva poljoprivrede, dok je drugo vozilo kupljeno zajedničkim sredstvima Dobrovoljnog vatrogasnog društva Zaprešić i Vatrogasne zajednice grada Zaprešića. Danas je zapovjednik Vatrogasne zajednice grada Zaprešića, gospodin Željko Barun, uručio jedno kombi vozilo DVD u Pojatno, dok je drugo vozilo uručio DVD u Zaprešić. Nova vozila svih vesele, ali se također nadaju kako će ih što manje morati upotrebljavati u intervencijama. Da ova vozila čim više služe u edukativne svrhe, a čim manje potrebu u nekim intervencijama kao takovim, jasno je da je zapiški sustav materijalno dobro opremljen, ali jasno da tehnik uvijek treba zanavljati kako sa navalnim vozilima, tako i sa ovakvim kombi vozilima kao takovima. Ja bih iskoristio priliku, ali prije to kažem da, evo, da je zaista mi zadovoljstvo da iza nas ovdje vidimo i naših mladih vatrogasnih vatrogasaca. To je samo dokaz da se ovdje u DVD-ima grada Zaprešića i vatrogasna zajednica grada Zaprešića dobro radi. Iako javna vatrogasna postrojba na dan vatrogasaca inače otvara vrata svojim najmlađim stanovnicima, ove godine zbog koronavirusa to izostavljeno, ali i dalje redovito rade na vježbama i edukacijama s mladim snagama i budućim vatrogascima. Služit će ne samo na intervencijama, već i u ostalim našim aktivnostima. Radu s djecom, koje moram napomenuti je dobrovoljno. Htio bih se zahvaliti svim voditeljima djece, svim zapovjednicima svih dobrovoljnih društava iz naših okolnih naselja koji uvelike pridodaju pažnju radu sa djecom i da nas ima netko naslijediti u budućnosti. Na postrojavanju su vidjeli puno mladih. Jesmo, vidjeli smo puno mladih, evo kao što vidite i mi smo se u vatrogasnoj zajednici grada pomladili, ali nismo staro rukovodstvo zaboravili, oni su ovdje iza nas, ostali su kao naši zamjenici koji će nas i dalje upućivati kako pravilno raditi i kako što bolje pomoći našim građanima.
Protekla godina za vatrogasce na području Zaprešića bila je vrlo izazovna. Osim svojih uobičajenih aktivnosti, iskazali su se u nevoljama prouzročenim razornim potresom koji je zadesio područje Zaprešića. Pomogli su i u intervencijama tijekom potresa u prosincu na području Siska i Petrinje. Pomlatka svake godine u ovim redovima ima sve više, pa tako stanovnici grada mogu biti sigurni i bezbrižni. Na blagdan Svetog Florijana, nebeskog zaštitnika Klanjca, uz obilježavanje Dana grada Klanjca obilježen je i Dan vatrogasaca. Razgovarali smo s predsjednikom vatrogasne zajednice grada Klanjca, Željkom Zajecom, o radu njegove zajednice. Znači, naša vatrogasna zajednica grada Klanjca ima 4 društva. To je Mihanović Gredice, Klanjec, Lučelnica i Rakovec. Znači, imamo negdje oko 40 interventnih vatrogasaca plus ovi i mladi koji se pripremaju, ove starije koji pomažu na svoj način, koji već nisu operativno spremni. Prošla godina je bila vrlo zanimljiva, izazovna, iako nismo imali obučavanja, nismo imali naših tradicionalnih vatrogasnih natjecanja. Međutim, kako je krenulo na proljeće s COVID-om, imali smo i te patrole vatrogasne, znači da ne bi se ljudi družili prekomjerno i tako. U gradu Klanjcu zbog velikog potresa prošle godine bila proglašena elementarna nepogoda, zbog čega je uslijedio niz intervencija posebice u samom centru grada. E onda je pod kraj godine došao potres, tako da smo, iako nismo bili toliko ugroženi koliko je bilo dolje oko Petrinje, međutim je bilo je dosta, pogotovo u staroj jezgri Klanjca, dimnjaka, porušenih, uglavnom na krovovima je bilo intervencija. Što se tiče same aktivnosti drugih, dosta smo radili na opremanju domova, znači opremu obnavljali, eto, grad nam je izašao susret, tako da smo 3 društva, praktički imamo kompletno opremljene domove i možemo reći i vozila u prilično dobrom stanju. Vatrogascima čestitamo njihov dan u zahvalu za sve intervencije koje ne uključuju samo gašenje požara, već različite tehničke aktivnosti, a i na koncu spašavanje ljudskih života. U nastavku emisije Pogledajte, posjetili smo prostore vatrogasne zajednice grada Samobora te razgovarali sa predsjednikom zajednice Željkom Koščicom o nabavljenim novim vozilima, novo uređenom centru civilne zaštite grada Samobora, intervencijama i dislokacijama u protekloj i ovoj godini te mnogim drugim temama. Grad Samobor prepoznaje potrebe i važnost vatrogasaca, te iz godine u godinu ulaže sve veća sredstva u njihovo opremanje, a time i spremnost. Tako je ove godine grad izdvojio 150% više sredstava za njihovo opremanje. Pa evo, riječ je dakle o sredstvima za opremu, gdje je točno da je grad Samobor u proračunu izdvojio 150% više sredstava za tu namjenu. To nisu jedina sredstva, to je samo na poziciji za opremu. Dakle, tu dolaze još sredstva koja idu za vozila, dakle, to je jedan značajan iznos i poboljšanje za rad vatrogasne zajednice. Ukupno je uloženo više od 4,5 milijuna kuna, a najznačajnija su ulaganja u vozila, kojih je ove godine isporučeno 4. Tako je, u proteklih godinu dana nabavili smo 4 vozila, jedno za cisterna vrijednosti oko 1.900.000 za javnu vatrogasnu postrojbu, jedno vozilo od 1.500.000 kuna navalno šumsko za DVD rude, novo vozilo za DVD Klokočevac, dakle riječ je o kombiju, i jedno šumsko vozilo za DVD Gardajnci, to je jedino vozilo koje je rabljeno. Za samoborsko područje upravo je važno i ulaganje u brdsko-planinska i šumska, kako vozila, tako i opremu. To je zapravo jako potrebno i nužno. Mi imamo jako puno brdskog predjela, a u našoj županiji grad Samobor ima najviše površina pod šumama. Dakle, moramo se opremiti upravo za taj vid zaštite od požara i 2 vozila, dakle i za Gerdajnce i za Rude, su specifična sa 4 pogona, dakle manjih gabarita, kako bi mogli ući u ta područja pod šumama.
Predsjednik Košica istaknuo je vrlo dobar odnos vatrogasne zajednice s gradom Samoborom. Pa evo, suradnja je zapravo izvrsna, ponašamo se kao partneri koji zajedno dogovaramo prema potrebama i mogućnostima, a sve u cilju zaštite, spašavanje ljudskih života i imovine građana. Prošla godina bila je vrlo zahtjevna za vatrogasce uslijed niza potresa i izbijanja pandemije koronavirusa. Tako, evo, to je jedan novi izazov za koji zapravo svi nismo bili spremni, ali vatrogasci su uvijek tu i snašli smo se vrlo dobro. Dakle, osiguravali smo zajedno s policijom područja, zatvarali dakle, po nalogu službi i civilne zaštite. Tu smo se evo, dobro prilagodili i bili smo pripremljeni i za prijevoz COVID bolesnika ukoliko bi bilo potrebno. A evo i zaštitna sredstva i sve što je bilo potrebno oko toga smo na vrijeme nabavili, tako da su naši vatrogasci u tom dijelu bili zaštićeni. Pripadnici VZG-a Samobor djelovali su i na najteže potresom pogođenim područjima u Sisačko-moslavačkoj županiji. Tako je, tako je. Dakle, uz određene pomoći u opremi, evo, vatrogasna zajednica je donirala jednom DVD-u s tog područja 12 pari novih čižama, a isto tako neke druge opreme, ali isto smo bili po nalogu županijskog zapovjednika u dva navrata, dakle po dva tjedna sa tri ekipe na području dakle raščišćavanja i ostalih potreba koje su bile. Oštećenja od velikog potresa zabilježeno su i na samoborskom području, pa su vatrogasci na domaćem terenu imali veliki broj tehničkih intervencija. Jesmo, imali smo, dakle, mislim da je tu bilo oko 300 prijava šteta po tom pitanju. Nije bilo nekih velikih, ali bilo je oko dimnjaka intervencija, to je bilo. U Samoboru je ove godine otvoren i novi centar civilne zaštite, pa se sada sve žurne službe nalaze na istome mjestu. Pa tamo, dakle, otvoren je prostor za Gorsku službu spašavanja i za civilnu zaštitu, sve u okviru, dakle, ovog prostora vojarne i sada su tu smještene sve žurne službe. Dakle, vatrogasna zajednica, javna postrojba, policija i Gorska služba zajedno sa civilnom zaštitom u jednom prostoru s kojeg se može otvorenog tipa, dakle, intervenirati u svim smjerovima, što je izuzetno, evo, dobro. To je od velike pomoći, zato jer možemo brzo iskomunicirati, svi se možemo naći u istom prostoru i odmah djelovati prema potrebi. A ono što je najvažnije za istaknuti je i dobra suradnja svih službi unutar sustava civilne zaštite. Izvrsno surađujemo, imamo na nivou godine vježbe gdje uvijek uključujemo i Crveni križ i sve službe, znači od policije i Gorske službe gdje zajedno imamo neke akcije na vježbanju ili u potraživanju. Dakle, suradnja je izuzetno dobra. Ono što je vrlo važno za svaku vatrogasnu zajednicu je i kvalitetan rad s mladima na svome području, kako bi se osigurala budućnost vatrogastva. Ima mladih, ima. Prošle godine zbog ovih mjera nismo baš imali puno školovanje, ali dosta mladih, dosta ima uključeno evo, žena. Na zadnjem školovanju početnom za vatrogasca imali smo 100 prijava. Dakle, vatrogastvo i dalje ima budućnost što se tiče mladih. Sukladno skorom početku protupožarne sezone, vatrogasci sa područja vatrogasne zajednice grada Samobora sudjelovat će na dislokacijama na priobalju i otocima. Da, to mi planiramo, imamo već popis ljudi koji mogu ići na takve intervencije. Naravno, mi izlazimo po pozivu županijskog, odnosno glavnog državnog zapovjednika. To je razrađeno, imamo ekipe i prema potrebama će se to dizati i slati na priobalje. Vatrogasci su se tijekom prošle godine možda i najviše dokazali kao najveći oslonac građanima u svim vrstama intervencija, ističući na taj način plemenitost svog poziva. Da, sigurno. Evo, ja mislim da zadnjih godina vatrogastvo dobilo na jednoj svojoj vrijednosti, zato jer su ljudi shvatili da su vatrogasci zapravo prvi i služba koja je u datom trenutku uvijek spremna i izlazi bez obzira. Evo, i COVID se pokazao nešto što mi nismo mogli predvidjeti, ali i tu smo se mi snašli i intervenirali prema potrebama.
Za kraj valja istaknuti kako u 29DA i JVP Samobor ukupno djeluje preko 1600 vatrogasaca i vatrogaskinja. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Pratite nas i u sljedećoj emisiji u kojoj ponovno donosimo mnoštvo zanimljivih tema iz svijeta vatrogastva. Doviđenja!